Svake siječnja najmoćniji politički i ekonomski lideri dolaze u Davos na godišnji sastanak Svjetskog ekonomskog foruma. Ove godine bilo je drukčije. Europa je stigla napeta zbog Trumpovih prijetnji Grenlandu i sve konfrontacijskog stava prema američkim saveznicima. Atmosfera je bila napeta, svi su gledali u Donalda Trumpa dok se spremao izaći na pozornicu, no tada se dogodilo nešto neočekivano. Vođa zemlje sa 40 milijuna stanovnika stupio je na pozornicu i održao govor. Zbog svoje izravnosti i nemilosrdnosti, mnogi geopolitički analitičari ovaj govor smatraju jednim od najvažnijih svjetskih govora posljednjih desetljeća. Zemlje poput Kanade desetljećima napreduju zahvaljujući međunarodnom poretku temeljenom na pravilima. Dogovor više ne funkcionira. Raskid je u tijeku, velike sile koriste ekonomsku integraciju kao oružje, srednje sile moraju surađivati. Jer ako nismo za stolom, mi smo na jelovniku. Znamo da se stari poredak ne vraća, ne bismo ga trebali oplakivati. I mi imamo sposobnost prestati glumiti, imenovati stvarnost, graditi snagu kod kuće i djelovati zajedno. Kanadski premijer Mark Carney, koji je upravo iz Pekinga donio veliki trgovinski sporazum s Kinom, izašao je na pozornicu i napravio gotovo nečuven potez. Uspoređujući američku hegemoniju s padom Sovjetskog saveza i najavljujući drukčiju budućnost, Carneyev govor izazvao je ovacije publike. Kanada, članica G7 NATO-a, saveznik u Five Eyes i država s dugom granicom sa Sjedinjene Američke Države, OM, otvoreno je priznala ono što su se mnogi bojali priznati, što je bilo izvanredno. Epoha američke hegemonije konačno završava, a sustav koji su Sjedinjene Države izgradile nakon Drugog svjetskog rata se raspada. Ali, ironično, upravo Sjedinjene Države same igraju ključnu ulogu u tom raspadu. Prije nastavka trebamo usporiti i analizirati što se događa u ovom podijeljenom svijetu. Kad shvatite kako Donald Trump vidi moć, govor Marka Carneya i europski odgovor, sve postaje jasnije miljer. Pogledajte ovaj grafikon G7 medije, koju je osnovao politički znanstvenik Ian Bremmer. Rangira se od 1 do 10. Koliki utjecaj Donald Trump ima na različite države? Usprkos oštrim riječima, Trump ima vrlo mali utjecaj na Kinu. Prošle godine analitičari su počeli koristiti izraz taco. Trump se uvijek povlači kada treba opisati što se događa kada se suoči sa zemljama koje mogu uzvratiti, a Kina je najočitiji primjer. Kada je Trump prošlog travnja pokrenuo trgovinski rat, jedina zemlja koja je odmah uzvratila istim carinama bila je Kina. Zašto? Kina ima utjecaj, jer američko gospodarstvo ovisi o njezinoj proizvodnji i lancima opskrbe. Kad je Trump zaprijetio carinama od 100, 150, pa i 200% američka tržišta su burno reagirala. Dionice su padale, investitori su paničarili, a strah od globalne recesije rastao. Kina je trebala samo čekati, ne eskalirati. Pritisak se ponovno prebacio na Washington, a u listopadu je Trump otišao u Južnu Koreju i s Xi Jinpingom najavio primirje te zadržavanje carina. S otprilike 5% taj ishod nije pokazivao dominaciju, već priznao ograničenja, što stvari čini zanimljivima. Jer zemlje poput Indije, demokratskog partnera Sjedinjenih Država, još uvijek se suočavaju sa znatno višim carinama nego Kina, ne zato što je Indija neprijatelj, već zato što Indija nema utjecaj. Pogledajmo drugu stranu vage. Trump se ovdje ponaša vrlo agresivno, za razliku od opreznog i strpljivog pristupa. Ovdje vrijedi izraz FAFO, zezaj se, saznaj posljedice. Trump možda oklijeva s velikima, ali sa slabima ne blefira. Vlada Sjedinjene Američke Države, a pokrenula je vojnu operaciju protiv Venezuele, uhitila Madura i suprugu te ih prevezla u zatvor u Brooklynu, New York. Venezuela nema utjecaj na Sjedinjene Države. Ako ne možete uzvratiti, nitko ne pregovara s vama. To nas vodi do Europe. Europa sebe vidi kao američkog saveznika, ali Trump je ne smatra velikom silom. Danska ima ocjenu 7 od 10 na ovoj ljestvici, što znači da je pritisak moguć. Pa se Trump osjećao ugodno, tražeći Grenland, autonomni teritorij Danske. Trump je tjednima razmišljao o upotrebi vojne sile protiv članice NATO-a. Kad shvatite kako je Trump koristio moć, koga je pritiskivao ili izbjegavao, sljedeće pitanje postaje još važnije. Što ovakvo ponašanje donosi? Gola moć i učinkovito vodstvo nisu isto.
Sjedinjene Američke Države su desetljećima vodile svijet ne samo zbog snage, već i povjerenja drugih zemalja. Zemlje poput Kanade desetljećima su napredovale zahvaljujući međunarodnom poretku temeljenom na pravilima. Ovaj dogovor više ne vrijedi. Zapadne zemlje desetljećima su promovirale međunarodni poredak temeljen na pravilima, iako smo znali da je to samo fasada. Trenutno, 26. Kina, Rusija ni Iran nisu glavni izvor globalne nestabilnosti. Taj naslov sada pripada samo Sjedinjenim Američkim Državama. Premijer Carney upotrijebio je snažnu analogiju za objašnjenje ovog prijelomnog trenutka. Opisao je trgovca u Sovjetskom savezu koji je svakog jutra stavljao natpis "Radnici svijeta, ujedinite se". Svi su znali da je natpis lažan, uključujući trgovca i kupce. No, dok je bio u izlogu, činilo se da je sustav netaknut. Kad natpis nestane, iluzija bi se srušila. Carney je ovom pričom poručio svijetu da je vrijeme za uklanjanje natpisa američke hegemonije iz izloga nakon desetljeća. Od završetka Drugog svjetskog rata, američka predvidljivost bila je njezina najveća strateška prednost, bez obzira na predsjedničku stranku. Svijet je mogao staviti svoj natpis u izlog i pretvarati se da poredak temeljen na pravilima donosi mir i stabilnost, ali sada se sve promijenilo. Pod Trumpom problem nije američka snaga, problem je američka nestabilnost. Karine se pojavljuju i nestaju preko noći. Sigurnosna jamstva su uvjetna, a saveznici su javno pod pritiskom i prijetnjama, pa i poniženi. Kada nepredvidljivost postane uobičajena, zemlje ne suprotstavljaju Sjedinjene Američke Države. Uizravno, već se prilagođavaju, diverzificiraju i tiho smanjuju ovisnost. Mark Carney je putovao u Kinu i Katar kako bi osigurao nove trgovinske sporazume za Kanadu, što je ključna promjena koju većina ljudi ne primjećuje. Svijet se ne dijeli na proameričke i antiameričke tabore, već na zemlje koje mogu tolerirati nestabilnost i one koje to ne mogu. Srednje sile u Europi, Aziji, Bliskom istoku i globalnom jugu dolaze do istog zaključka. Oni žele opcije, a povjerenje je važnije od prijetnji. Kada je Donald Trump govorio u Davosu, hrabro je spomenuo europske izbore vezane uz Grenland. Možete reći da, bit ćemo zahvalni ili ne i to ćemo zapamtiti. Europski čelnici nisu naivni. Primijetili su kako Donald Trump stalno postupa prema Europi. Europa nije na teritoriju takosa poput Kine i Izraela, već je bliže Venezueli. Donald Trump ima priliku izvršiti pritisak. I ako se situacija s Grenlandom riješi, Europa će zapamtiti kako ih je Trump tretirao, što je Fareed Zakaria najbolje opisao. Moć je održivija kada se koristi suzdržanošću, a utjecaj je veći kada saveznici osjećaju dostojanstvo, a ne strah. Trumpova administracija tvrdi suprotno prema glasovima Scotta Bassetta i Howarda Lutnika. Građanima govore koliko je Donald Trump dobar pregovarač i šalju poruku svijetu. Pogledajte Trumpa. Prijetio je vojnim akcijama kako bi prisilio Europljane na pregovore, a Amerika pobjeđuje zahvaljujući Donaldu Trumpu. Sjedinjene Američke Države već imaju vojnu bazu na Grenlandu i mogle su proširiti kapacitete suradnjom s Europom, umjesto prijetnji. U Davosu je Trump najavio novu organizaciju, Odbor za mir, za koju smatra da bi jednog dana mogla zamijeniti Ujedinjene narode. Međutim, kad vidite početne članove poput Bjelorusije, Kosova, Vijetnama, Uzbekistana, Mađarske i Indonezije, jasno je da ovo nije ozbiljna alternativa globalnoj instituciji. Ovo je rezultat globalnog ugleda Amerike nakon godine mandata Donalda Trumpa. Moć ne dolazi iz izjava, ona dolazi iz legitimnosti, a legitimnost se ne može improvizirati. Kina je odbila Trumpov poziv na Odbor za mir i obećala odanost Ujedinjeni narodi. Evo što je rekla njemačka kancelarka. Kina je sa strateškom dalekovidnošću izborila svoje mjesto među velikim silama. Globalna pozicija Sjedinjenih Država je dovedena u pitanje, a Washington reagira radikalnim preoblikovanjem svoje vanjske i sigurnosne politike. Nije iznenađujuće vidjeti ovakvu reakciju njemačkog čelnika, jer Kina ima velik utjecaj na svjetskoj pozornici. Kina je svjetska tvornica i glavni trgovinski partner za preko 120 zemalja, što zna i Donald Trump. Poslušajte koliko je Trump srdačan i pun poštovanja prema Kini. Uvijek sam imao dobar odnos s predsjednikom Xijem iz Kine. On je nevjerojatan, postigao je mnogo i svi ga poštuju. Govor Kine na Davosu postao je viralan
dok su zemlje pljeskale kineskom vodstvu i njegovoj viziji budućnosti. Svi bi trebali biti jednaki pred pravilima, a rijetke zemlje ne bi smjele imati privilegije zbog snage. Svijet se ne može vratiti zakonu džungle, gdje jaki love slabe. Svaka zemlja ima pravo štititi svoje legitimne interese. Kina je posvećena rastu globalne ekonomije i trgovine.